Vijeće ministara Bosne i Hercegovine suočeno je sa zahtjevima za smjenama oba potpredsjednika. Smjenu ministra odbrane Zukana Heleza tražili su parlamentarci iz Republike Srpske, dok odlaska ministra vanjske trgovine Staše Košarca traže zastupnici iz Federacije BiH. Oba zahtjeva se mogu ispuniti ako se slože stranke koje čine većinu na državnoj razini. U protivnom potrebna je potpora oporbe. Đurđana Vujović. Već u prvoj godini mandata Savjet ministara tresu zahtjevi za smjenu. U posljednjih mjesec dana stigla su dva kojim se traži da ministri Staša Košarac i Zukan Helez napuste fotelje. Jedan zbog navoda njegove bivše supruge koja ga je optužila za nasilje u porodici, a drugi zbog izjava o postojanju paravojnih formacija. Zukan Helez, koji je posljednjih dana uzdrmao državnu koaliciju, kaže da ne zna da li će poslanici i kako glasati o njegovoj smjeni. Pa to biste trebali pitanje parlamentarcima postaviti. Znači, ne mogu ja sad ovdje govoriti šta će uraditi parlamentarci.